najboljem roku očekivati u Hrvatskoj i hoće li dinamika isporuke biti odjednom sva vozila ili zapravo jednom? Neće biti sva odjednom. Dakle, intencija je u dogovoru sa američkom stranom da prva vozila dođu u Hrvatsku 2023. Ona će dolaziti sukcesivno u Hrvatsku. Istodobno će se jačati kapaciteti u tvornici gdje treba doći do modernizacije i na taj način, jednom kad se ulovi, možemo slobodno reći, rutina moderniziranja ovih vozila, što će biti premijera, do sada se nisu bavili sa Bradleyima, tako će dolaziti sve više vozila, ona će staviti u funkciju, kao što sam rekao na početku. Cilj je da oni budu kompletno modernizirani i spremni za korištenje sukladno ovom cilju preuzetom od strane Hrvatske kao saveznice NATO-a 2026. A kako vozila budu išla, tako će biti sve više.